Najnovije vijesti iz svijeta kriptovaluta odmah otvaramo sa mjenjačnicom Binance i nakon 7 dana, nakon što su povukli veliki potez angažiranjem Cristiana Ronalda, danas su objavili još jedan veliki, veliki angažman. Kaby Lame, ako znate ko je on, znate o čemu pričam, ako ne znate, saznaćete. Najveći TikToker na svijetu, oko 140 miliona pratitelja, a TikTok, društvena mreža sa najvećim i najbržim rastom zabilježenim ikad u povijesti, ako pričamo o svim društvenim mrežama. Strašno dobar potez iz Binance, slažemo se, a Breitling, jedan od najvećih svjetskih brendova, satova, ako pričamo o luksuzu, objavili su da od sada primaju kriptovalute kao sredstvo plaćanja. Isto velika, velika vijest. Bank of America kaže da iako je kripto zima, da po njihovim izračunima i po svemu što oni prate, da im se čini da nije pao interes velikih ulagača, da se nije zamrznuo, bez obzira na kripto zimu, nije se zamrznuo interes ulagača za ulaganje u kripto i da sve veći broj njihovih jakih klijenata od njih traži da im olakšaju i omoguće što lakši ulazak u kripto. Znači, nije isto kada ja ili vi napravite akaunt na nekoj mjenjačnici, uslikate svoju osobnu, idete kupiti 100, 200, 300 dolara u Bitcoinu i to je to, ili kad netko želi investirati u Bitcoin recimo 200, 300, 400 miliona dolara, nije to baš jednak postupak za njih, za njihove kompanije i tako dalje. Oni žele da im se omogući što lakši ulazak u kripto. Tako da vjerojatno će se mnoge banke prilagođavati klijentima i da će raditi na tome da se ovaj dio olakša maksimalno. Idemo dalje, vjerojatno ste već čuli da je mjenjačnica FTX kupila preko 7% Robinhooda. Međutim, ono što je interesantno, a ne znam da li ste znali, je da čovjek koji stoji iza mjenjačnice FTX, da upravo on je drugi najveći donator predsjednika Sjedinjenih Američkih Država Joe Bidena. Oni žele biti mjenjačnica broj 2 u svijetu, da li će im to uspjeti, neće, vidjet ćemo. Međutim, meni je zanimljivo pratiti taj njihov FTT token, koliko on ima potencijal da raste, jer već smo vidjeli od BNB, od Binance, koliko je išao jako gore zadnjih nekoliko godina, pa mi je onda interesantno i ovo pratiti. Ako FTX bude išao gore, da li će i FTT to pratiti, jel? A ekipa iz Ripple kažu, ako izgube tužbu, da će napustiti Ameriku, da će preseliti svoju kompaniju van Amerike. Da li je ovo samo pritisak na sud? Nije pritisak na sud, nemam pojma, ali ovo je nešto što svakako trebamo pratiti, jer ako oni dobiju ovu tužbu, onda se može puno toga očekivati za XRP, a onda bi XRP naravno mogao, kako se kaže, gore. Jučer jako zanimljiva izjava CZ Binance, vraćamo se opet na Binance, čovjek koji stoji iza mjenjačnice Binance, vezano za Michael Saylora, je rekao: Michael Saylor-u se svi smiju, ali čini mi se da će Michael Saylor biti taj koji će se smijati posljednji. Podsjetimo, za vas koji možda niste pratili, Michael Saylor je jučer kupio 480 bitcoina opet za 10 miliona dolara. E sad još jedna izjava od Sam Bankman-Frieda. On kaže da po njihovim istraživanjima iz FTX-a veliki broj malih mjenjačnica nema likvidnost, da je veliki broj malih mjenjačnica u velikim problemima i da to skrivaju od svojih korisnika, od ljudi koji su na njima. Tako da uvijek budite oprezni, na stotine, na tisuće mjenjačnica u kripto svijetu, uvijek birajte na koje ćete, idete na najveće, idete na one sigurne, idete na one koje se razvijaju, idete na one koje ulažu u razvoj, a ne u neke koje su se tek pojavili. Uvijek dobro istražite mjenjačnice kao što istražujete tokene, coine i tako dalje. Ako još nemate mjenjačnicu vi, onda ću vam preporučiti svakako mjenjačnicu Cryptomat, preko 350 tisuća aktivnih korisnika, jedna od najvećih europskih mjenjačnica, tako da slobodno prvi put kad napravite akaunt, oni će vam dati 20 eura bonus kad kupite bilo koju kriptovalutu u vrijednosti 100 dolara ili 100 eura, link vam je za bonus u opisu. A mi idemo do Amerike, ženski NBA, Alex Bentley, znači ona je tamo poznata košarkašica, kupila si je zemljište u metaversu za 40 tisuća dolara, tako da je i to sada vijest. Ono što je jako zanimljivo, kad je Bitcoin bio gore na vrhuncu, znate koliko ljudi je bilo u tom trenutku? Milijunaši. 108 tisuća ljudi kad je Bitcoin bio na svom vrhuncu. Danas, dok Bitcoin pleše ovdje na 19 i nešto tisuća, 20 tisuća po onom zadnjem što sam vidio, 80 tisuća milijunaša danas imamo u Bitcoinu. A vi ako želite još kripto vijesti, pozvat ću vas od srca, jedan jedini like dajte ispod ovog videa, pretplatite se ako još niste, pogledajte još videa tu na kanalu i mi se vidimo uskoro.